Lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor, a u ovoj emisiji pokazat ću vam primjer ove ovdje jednadžbe, kako je riješiti. Pogledaj, ovo je jednadžba s jednom nepoznanicom i iskoristit ću je da još malo bolje pokažem ili da utvrdimo gradivo o metodi inverzne funkcije kod analitičkog rješavanja jednadžbi. Evo, ja te pozivam zbilja, ako ti se čini, ako si možda malo bolji matematičar bio u srednjoj školi, na primjer, ili sad si dobar u srednjoj školi u matematici, da pokušaš sam riješiti ovu jednadžbu. Evo, ja vjerujem da većina onih koji će pokušati ovo sami riješiti, koliko god to možda jednostavno izgleda, da će pogriješiti, da neće naći točno rješenje te jednadžbe. A zašto zadajem tu jednadžbu, ovaj ovdje primjer? Baš da pokažem kako je važno slijediti postupak u ovoj ovdje metodi inverzne funkcije koju sam pokazao u emisiji koja je dostupna ovdje gore klikom na karticu. Dakle, koristili smo svojstvo inverza i jednostavno smo izolirali na lijevoj strani x, na desnoj strani sve poznato i zatim primijenili inverznu funkciju tako da dobijemo x je jednako f na minus prvu od onog poznatog. Ovo je bilo važno. To se smjelo napraviti samo ako je desna strana u slici ove funkcije na lijevoj strani. I ovdje smo imali još mali dodatak. Ako ova naša funkcija nije injekcija, onda je trebalo na osnovu ovog jednog rješenja potražiti da li postoji još i neka druga rješenja. Ajmo pogledati to u ovom ovdje primjeru koji će ti, ja mislim, biti dosta poučen. Baš da vidiš kako treba pažljivo slijediti ovu ovdje proceduru. Što nije teško, imaš svega tri koraka, vidiš svojstvo inversa, provjeriti sliku funkcije i provjeriti da li je injekcija. Ako nije injekcija, onda još malo raditi. Ovdje prvi korak je, dakle, prebaciti sve poznate stvari na desnu stranu, nepoznate na lijevoj strani ostaviti. Vidi, ovdje ti x jedina nepoznanica, nju ostaviš na lijevoj strani. Vrlo lagano ovu dvicu možeš prebaciti desno. Tako da u sljedećem koraku imamo x plus 2 jednako tangens od 2 minus 2. Tangens od 2 je neki broj, možeš ga lagano na kalkulatoru izračunati. I sad, mislim da će većina onih koji su možda bili malo bolji ranije u matematici ovdje odmah krenuti i napraviti ovaj korak x plus 2 je jednako tangens od 2 minus 2 na kvadrat. Jer smatra da je ovdje kvadratna funkcija invers drugog korijena. Pogrešno. Vidi, ne smiješ preskočiti ovaj ovdje korak, ne smiješ preskočiti da provjeriš da li je desna strana u slici ove funkcije na lijevoj strani. Pogledaj ovdje. Moraš provjeriti da li se uopće sa drugim korijenom može dobiti ovaj ovdje broj. Koji je to broj? Ne znaš. Zato sam malo i zadao tako zadatak da desno ne piše točno broj, nego piše tangens od 2. Moraš izračunati taj broj. Ako ga izračunaš, moraš se potruditi s kalkulatorom ili na neki drugi način. Vidi, ovaj broj se dobije otprilike, recimo, minus 4,2. Da li je minus 4,2 u slici funkcije drugi korijen? Drugi korijen vraća samo pozitivne vrijednosti, ne može nikakav vratiti negativnu vrijednost. Dakle, minus 4,2 nije u slici funkcije drugi korijen. Dakle, ova desna strana, minus 4,2, mislim, nije element slike ove moje funkcije drugi korijen. I prema tome, ništa od ove daljnje procedure, zaključak je da se ne može dobiti desna strana uz pomoć ove ovdje funkcije kakav god bio argument. Dakle, nema rješenja. Ovo je tu, rješenje je pogrešno, ovdje smo trebali odmah zaključiti, nema rješenja. Ako si probao sam rješavati ovu zadaću bez mene, ovaj zadatak, vjerujem da si pronašao jedno rješenje, da si ovdje napravio x je jednako, neki broj si tu izračunao, dobio si vjerojatno oko 16-17, ovdje ovaj kvadrat i još minus 2. To znači da si, vjerujem, došao do nekog rješenja od oko 14 ili 15,5. Postoji još jedan način da točno riješiš ovaj problem, iako možda nisi provjerio baš u ovom koraku. A to je da na kraju uvrstiš dobiveno rješenje i provjeriš da li zadovoljava jednadžbu. I to ti je dobro uvijek napraviti kod god rješavaš bilo kakav problem, uvrsti natrag svoje rješenje u
polazni izraz i provjeri da li ga zadovoljava. Vidiš, kad bi ovaj 15 ovdje tu uvrstio, možeš provjeriti. Tu kad stavio 15, plus oko 2, to je oko 17, malo više drugi korijen oko 16, to će biti malo više od 4, onda bi imao 4 plus 2 oko 6, a tangens od 2 je nekakav negativan broj, tako da bi vidio da jednakost nije zadovoljena. I onda bi mogao reći, ok, ovo što sam našao ovdje nije točan rezultat. Kad ne bi znao ovu moju proceduru, možda bi se dvoumio, ma zašto nije ispalo točno, zašto nije ispalo točno? Pa nije ispalo točno zato što, vidiš, odavdje, ako je zadovoljena ova jednakost, onda je sigurno zadovoljena ova ovdje jednakost, ali ako je zadovoljena ova jednakost, ne znači nužno da je ova ovdje gore jednakost zadovoljena. Jel? Dakle, ova tu jednakost može biti zadovoljena, a da ova tu nije zadovoljena, zato što očito drugi korijen i kvadratna funkcija nisu pravi inverzi, nego su inverzi samo na tom jednom dijelu. Tako da ovdje moraš zbilja biti pažljiv. Ajde, nadam se da ćeš zapamtiti ovu ovdje caku, ovaj ovdje dio procedure, i onda u sljedećem primjeru ili zadatku da ćeš se sjetiti toga, provjeriti i da ti se neće dogoditi ova ovdje pogreška koju sam spomenuo. Idemo se uskoro. Lijep pozdrav.